bura s orkanskim udarima napravila kaos na širem dubrovačkom području. Pune ruke posla za dubrovačke vatrogasce. Gorjela kuća u povijesnoj jezgri grada, polomljena stabla, oštećena kupola dubrovačke katedrale, šteta se tek treba zbrojiti. Zelena akcija Srđe naši društvo arhitekata Dubrovnik nezadovoljni zbog donesene nepravomoćne presude. Prozvali sve razine vlasti da pogoduju investitoru. Čerimagić izjavio kako su se vršili pritisci iz ureda premijera, reagirao župan Nikola Dobroslavić. Ministarstvo državne imovine prodaje zemljište u Zatonu tik do parcele čiji je bivši vlasnik Perovićan. Postavljaju se pitanja o pogodovanju, a iz mjesnog odbora uputili apel. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dubrovački tjednik. Nezapamćena orkanska bura prouzrokovala je kaos na dubrovačkom području. Požar u povijesnoj jezgri grada, polomljena stabla, stradali automobili i krovovi. To je samo dio nastale štete. Pune ruke posla za vrijedne dubrovačke vatrogasce koji intervencije i ne broje. Slijedi prilog. Priroda je ponovno pokazala svoju brutalnu stranu. Vatrogasci od ranih jutarnjih sati lete s intervencije na intervenciju. Jedna od većih, požar krovišta na Mrtvom zvonu. Najzahtjevniji požar kada se upali u staroj gradskoj jezgri po ovakvom vremenu, požar na Mrtvome zvonu, evo, vatrogasci Dubrovnika su odmah krenuli prema tamo. Tako evo, dug dan, odnosno duga noć i dug dan. Vatrogasaca cijela županija je doslovce bila na terenu, odnosno podignuta jer je stanje bilo jako ozbiljno u momentima i složeno. Orkanska bura čupala je i nosila kupe po Stradunu, stradala je i kupola Dubrovačke katedrale. Most doktora Franja Tuđmana zatvoren za sva vozila, letovi preusmjereni ili otkazani, trajektne i katamaranske linije u prekidu. Dubrovčani ovakve udare bure odavno ne pamte. Ja sam iz Mokošice, to je čudo jedno tamo. Lomila sve tamo. Neku ogradu je bacila na trage. Na placi jutros samo hrabri. Nema, ćeš postati, ko će doći na ovo danas? Malo ko? Što se otje? Sve slomljeno, puše, bura, šta će maš drugo tražiti? Pravi bura cijelu noć, sinoć od 11 ura pravi probleme. Ali je ovdje katastrofa, ovi banci nijesu se niđe pomakli. Evo vidite, a pogledajte, ova je suncobran pao. Zamislite koliko je težak i on je pao. A negoli neće ova obična štica i ovi kavaljici. Zbog olujne bure s orkanskim udarima za našu županiju upaljen je crveni meteo alarm. A do početka novog tjedna vrijeme bi se trebalo smiriti. Predstavnici zelene akcije inicijative Srđe naši društva arhitekata Dubrovnik organizirali su konferenciju za medije na kojoj su iznijeli nezadovoljstvo donesenom prvostupanjskom nepravomoćnom presudom o prihvatljivosti za okoliš projekta na Srđu. Iznijele su se ozbiljne optužbe, a prozvali su i ured premijera. Prvostupanjskom presudom odbijan je tužbeni zahtjev tužitelja zelene akcije inicijative Srđe naši udruženja hrvatskih arhitekata, a radi se o nastavljenom postupku povodom rješenja o prihvatljivosti za okoliš iz 2013. koji je sud 2016. godine poništio. Ova presuda danas kojem je potvrđeno rješenje je donesena bez ponovljenog postupka, bez nadopunjene studije utjecaja na okoliš, i bez da se uopće sastalo stručno povjerenstvo koje ocjenjuje procjenu utjecaja zahvata na okoliš. Mislim da je iz tih činjenica razumljivo da mi sa takvom presudom nismo zadovoljni i zbog čega nismo zadovoljni, i čim dobijemo pismeni otpravak ove presude, uložit ćemo žalbu Višem sudu. Čerimagić napominje kako je rješenje doneseno nakon što je investitor pokrenuo arbitražni postupak u Washingtonu, a napomenuo je kako investitor pokušao sve spriječiti tužbom protiv zelene akcije. A ono što smatramo osobito gnjusnim je da su pritisci dolazili i iz samog vrha vlasti prema zelenoj akciji. Dakle, iz samog vrha državne vlasti su vršeni pritisci na nas. Odakle? Iz Ministarstva zaštite okoliša ili odakle? Iz samog ureda premijera. To nije ništa utuživo da bi mi pokretali neke postupke oko toga, ali sasvim sigurno je dio neprihvatljive političke kulture. Bez obzira na donesenu presudu, ističu kako se borba nastavlja.
Upozorio bih i ovu gradsku upravu da do sada nije napravila ništa da zaštiti interese građana vezano za ovaj projekt i da je krajnje vrijeme da se trgne i da pokuša spasiti prostor za koji kažu da je najvrijedniji resurs, kao i novce građana na koje je ovaj mešetar zemljištem računa. Ovaj projekt se zasniva na pogodovanju svih razina vlasti i naravno na otporu građana i struke. Propašće u trenutku kad jedno od to dvoje se zaustavi. Mi nećemo odustati. Prema tome, ovaj projekt nema budućnosti. Društvo arhitekata Dubrovnik kontinuirano prati i upozorava na nepravilnosti u planiranju, a u svom naporu ima i podršku i udruženja hrvatskih arhitekata. Potrebno je još jednom naglasiti da je ovaj projekt prije svega jedan pokušaj radikalne amputacije strateške točke grada Dubrovnika, odnosno pokušaj izgradnje velikog golemog stambenog naselja za bogato strano tržište i u tom smislu stjecanja enormnog profita temeljenog na renti Dubrovnika. Benić je dodao i kako je u gradu došlo do eskalacije urbanističkog kaosa, čemu projekt na Srđu može samo doprinijeti. Župan Nikola Dobroslavić komentirao je navode Srđevaca koji su njega i ostatak političara optužili za pogodovanje investitoru. Od same ideje projekta golfa na Srđu i prvih aktivnosti koje su dale naslutiti kako se dio sugrađana ne slaže s tim projektom, potaknute su i sumnje kako se investitoru tvrtki Razvoj Golf pogoduje. Župan Nikola Dobroslavić takve teze odlučno odbacuje. Pa mogu reći kako smo se odnosili prema onoj presudi u kojoj je prihvaćena tužba udruga da studija utjecaja na okoliš nije valjana. Tako se odnosimo i prema ovoj gdje je sud utvrdio da je sve u redu u postupku i ne znam zašto bi na dva načina tretirali dvije presude Upravnog suda. Dok takozvani Srđevci kažu kako je ovaj put zeleno svjetlo dobila gotovo identična studija utjecaja na okoliš poput one koja je prethodno pala i to u rekordnom roku, Dobroslavić tvrdi kako to nije istina. Pa investitor je svakako morao ponoviti postupak ako je htio ponovno tražiti i studiju utjecaja na okoliš i lokacijsku dozvolu i on je, koliko znamo, to učinio. Je li to bilo brzo ili nije brzo, mislim da su to redovni postupci koje imaju sudovi. Investitor je sigurno tu žurio budući da mu je to interes i ne vidim tu ništa sporno. Presuda kojom se odbija tužba Srđevaca svakako je vjetar u leđa projektu golfa koji je nedavno navodno bio pred odustajanjem uslijed dugogodišnje sage. Podsjetimo kako su pred Međunarodnim sudom za rješavanje ulagačkih sporova u Washingtonu pokrenuli i 500 milijuna eura težak arbitražni postupak. Medijskom scenom odjeknula je informacija kako Povjerenstvo za sukob interesa ponovno istražuje zamjenicu gradonačelnika. Gradonačelnik i zamjenica Tokić ističu kako oporba u nedostatku mašte reciklira teme. Početkom veljače na adresu Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa stigla je anonimna prijava na račun zamjenice gradonačelnika Orlande Tokić. Iako je u prošloj provjeri Povjerenstvo odlučilo da Tokić nije u sukobu interesa vezano za slučaj Primorje gradnje i navodne afere Okrajak, anonimna prijava ponovno se tiče tog slučaja, ali i drugih projekata na kojima je zamjenica radila dok nije stupila na javnu funkciju. Ono što je zanimljivo da osoba koja je prijavila nije imala dovoljno hrabrosti nego je odlučila biti anonimna. Ali evo, to sve skupa dolazi iz iste kuhinje, dakle ljudi koji nemaju pametnijeg posla nego bave se glupostima, umjesto da evo možda pri pomoću gradskoj upravi pa da zajedno sa nama pokrenu nekakve projekte koji su važne za interes grada i za naše sugrađane. U javnosti su se pojavile informacije kako je prijavu navodno podnio prvi čovjek dubrovačkog SDP-a, a gradonačelnik ističe, toga ne bi čudilo. On je inače glavni lik u Muppet showu naše oporbe i evo, što reći, dakle nije čak, ne znam je li to gospodin Barač napravio, ako je napravio da jedan čelnik oporbe podnese anonimnu prijavu, to upravo odgovara Muppetima. Na ponovne prozivke oko istoga i upiranje prstom oporbe koja, kako kaže, reciklira teme, osvrnula se i Orlanda Tokić.
to je jedna zloća, odnosno tendencija na diskreditiranje mene kao osobe. Koji su razlozi tome? Koji su razlozi zašto je to sve skupa anonimno i zašto određene osobe nemaju dovoljno hrabrosti da iza svoga mišljenja stanu sa svojim potpisom, neću uopće ulaziti u to i nemam se ovaj put namjeru niti uzrujavati na tu temu. Život ide dalje, povjerenstvo će odraditi ono što je njima posao i moraju reagirati po određenom prijavi. Ja ću nastaviti raditi svoj posao i nakraj ćemo vidjeti što će biti napisano. Pojedini mediji danas su objavili kako grad Dubrovnik nije dostavio potpunu dokumentaciju u prvoj istrazi povjerenstva, no to je netočno. Grad je na navode reagirao, a iz priopćenja povjerenstva jasno je vidljivo da je nepotpuna dokumentacija navod anonimnog izvora koji je podnio prijavu, a ne činjenica. Na osnovu anonimne prijave u kojoj prijavitelj tvrdi kako grad Dubrovnik nije dostavio cjelokupnu dokumentaciju u slučaju Primorje gradnja, povjerenstvo je od grada Dubrovnika ponovno zatražilo dokumentaciju u istom slučaju. Napominjemo kako je grad Dubrovnik predao potpunu dokumentaciju u navedenom slučaju, te kako prema informaciji koju smo dobili iz povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, nikad niti nije navedeno da grad Dubrovnik nije dostavio cjelokupnu dokumentaciju, već je u njihovom priopćenju jasno navedeno kako to tvrdi anonimni prijavitelj. Je nevjerojatno kako netko ko nema i ko nije imao uvid u dokumentaciju koju sam ja poslao povjerenstvo sukob interesa, tvrdi da nije sve dostavljeno. Obzirom da su šuškanja u Jadranu Baraču došla i do Frankovića, on mu je poslao jasnu poruku. Ljubomoran je uvijek veliki problem i onda ona, ukoliko je čovjek ljubomoran, iz čovjeka izvlači sve ono najgore, nažalost. Dakle, potrebno je gospodinu Baraču samo širiti ljubav prema sebi i bližnjima i lakše ćemo biti. U razgovoru za Dubrovačku televiziju Orlanda Tokić istaknula je kako bi oporba trebala zaista ukazivati na neke stvari, no ovo što čine je već po njoj smiješno. Povjerenstvo je svoj posao prošli put vrlo brzo odradilo, a ako ovaj slučaj bude onakav kakvim se pokazuje već na početku, jasno je tko će se zadnji smijati. Predsjednik mjesnog odbora Zaton uputio je apel Ministarstvu državne imovine vezano za prodaju zemljišta između Velikog i Malog Zatona. Zašto su tamnošnji mještani protiv te prodaje, tko je na zemljište bacio oko, te kako bi to moglo utjecati na najavljene projekte na ovom području, donosi Julija Mačinković. U dogovoru s Hrvatskim cestama, obzirom na česte prometne nesreće, uskoro bi trebala krenuti gradnja treće cestovne trake kroz Zaton. Uz ovaj projekt planirana je realizacija i parkirališta, ali i još neki društveno korisni projekti, koji su međutim stavljeni pod upitnik i to zbog Ministarstva državne imovine, koje je odlučilo prodati parcelu između Malog i Velikog Zatona, koja je prije bila autokamp, no sada služi kao šetnica stanovnicima. I ne znam koji bi Zatonjanima mogli naći ovdje, a da se ne složi s time da ovo i dalje treba ostati javna površina. U naravi, kao što vidite ovdje, to je bilo ugibalište u cestu, parking u pravilu ljeti, isključivo u stvari parking, i mi bi bili zadovoljni ili da ostane u vlasništvu države ili da ga država u nekom obliku pokloni gradu Dubrovniku, kao što je sad u nedavno vrijeme poklonila vrlo vrijedne i važne čestice zemlje. Puljizević ističe kako je mjesni odbor, koji je sastavljen od tri različite političke opcije, jednoglasan u apelu ministarstvu u kojem traže da se povuče natječaj za prodaju. Poštujem sve koji će se javiti na ovaj natječaj. Ono što je bitno naglasiti, država ima pravo odustati u svakom momentu. Do sredine ožujka je otvoren natječaj i ne gubi pritom ništa. Važno je istaknuti kako pak usred zemljišta u vlasništvu države stoji malena parcela za koju je uvidom u katastar lako utvrditi da je donedavno bila vlasništvo tvrtke Dubrovačko Primorje, odnosno Pera Vičana. A sad je pak pod vlasništvom Nele Sršen, koja Vičanu javno davala podršku. Šuška se kako je Vičan zainteresiran za otkup zemljišta koje ministarstvo prodaje, ali kako su zainteresiranosti iskazale još dvije stranke. I to jedna privatna osoba te jedna tvrtka iz Zadra. Namjena ovog ovdje je prije svega u sportske rekreacijone svrhe, tako da ne znam što bi privatni investitor i mogao na ovako jednom uskom području. Naravno da je dozvoljena nekakva gradnja sadržaja ili isključivo uz taj sport. Znači, to može biti slačionica, to mogu biti sanitarni čvorovi, neki ured, ali opet vezano za sport. A vidite ovdje gdje jesmo, sad nekog posebnog specijalnog sporta kojim bi se neko ovdje bavio nema, izuzev možda tu na vodi nešto i tako dalje.
Obilaskom spornog dijela zemljišta jasno je vidljivo da je na parceli nedavno rađen očevid kako bi se utvrdila njene granice. Obzirom da je Pulizević prije dva dana dobio informaciju iz Hrvatskih cesta prema kojoj se treća traka gradi kroz Aton, postavlja se pitanje što Ministarstvo državne imovine točno radi. Poslali smo upit na ovu temu, no odgovor na njega još čekamo. Prate li silni zaposlenici projekte na svim razinama? Komuniciraju li državne službe ili je glavni motiv pogodovanje privatnicima bez obzira na život prosječnog čovjeka? Zaton je ostao jedna od rijetkih oaza, a gradnja bilo čega na ovoj lokaciji bila bi, u najmanju ruku, trn u oko ovim prekrasnim vizurama. Dugogodišnji proces privatizacije hotela Maestral konačno je završen. Pet hotela većinski je pripalo tvrtki PND Strategija po cijeni od 153,5 milijuna kuna. Istražili smo kakva je sudbina Maestrala obzirom kako kupac nije bio obvezan priložiti plan ulaganja, što prethodnih godina nije bio slučaj. U devetom pokušaju udio države u hotelskom kompleksu Maestrali pripao je tvrtki PND Strategija, koja je osnovana tek protekle godine i registrirana u Zagrebu. Vlasnik tvrtke je Danko Ćorić, takozvani kralj kladionica. Među registriranim djelatnostima tvrtke navodi se gotovo sve, od proizvodnje jela i pića, prijevoza osoba i tereta, pa do posredovanja pri sklapanju poslova na novčanom tržištu. Zanimljivo je da kupac uz ponuđeni iznos nije morao priložiti plan poslovanja, koji bi na neki način dao naslutiti u kojem će smjeru ići budućnost Maestrala. Odlukom Upravnog vijeća CERP-a od 8. kolovoza za 2018. o ponovnom raspisivanju javnog poziva za prikupljanje obvezujućih ponuda za kupnju dionica hotela Maestral nije navedena obveza izrade i dostavljanja plana poslovanja, te iz istog razloga javni poziv za kupnju hotela Maestral nije uključivao navedeni uvjet. Ozbiljnost ponuditelja jamči se izvršenom uplatom ponudbenog jamstva. U predmetnoj prodaji ponudbeno jamstvo iznosilo je 2 milijuna i 536 tisuća kuna, te u cijelosti bilo uplaćeno. O samom tvrtci koja je dobila na natječaju ne znam puno, vidim da im to nije bio core biznis. Nadam se da će uistinu uložiti značajna sredstva, iako to nije bio uvjet natječaja, to je nešto što i meni kao gradonačelniku nije odgovaralo i o tome sam upozorio resorno ministarstvo, da mislim da je trebao jedan od uvjeta natječaja biti iznos ulaganja u same hotele. Mogu samo reći da su ti predstavnici tvrtke bili ovdje prije nekoliko mjeseci, obišli su tvrtku. Mislim da su njihovi dojmovi pozitivni. Pozicija, svi znamo kakva je, jako lijepa, hotela Maestral, i njihova vizija je da će tu graditi i zaposliti naše ljude, što nas na kraju krajeva jako zadovoljava. Postojeći kompleks čini pet hotela od 2, 3 i 4 zvjezdice. Srgota smatra da bi pojedine zgrade trebalo srušiti. Hoteli Maestral su svoj životni vijek odradili davno, osim hotela Uvale koji je relativno novi, ali budimo realni, 2 i 3 zvjezdice ne zadovoljavaju niti grad Dubrovnik, niti županiju, a ni nas na kraju krajeva u tvrtci. Opseg radova ili zahvat kakav bi novi većinski vlasnik poduzimao uvelike ovisi o gradskim planovima. Dubrovački gradonačelnik je odlučan, prostorni plan neće se mijenjati. Neće biti moguće izvođenje bilo kakvih apartmana ili sličnih nekih makinacija što se sada pojavljuje u javnosti. Dakle, Maestrali će uvijek ostati hotelska zona, odnosno turistička zona, i neće biti moguće mijenjati prostorni plan u tom dijelu. Natječaj za prodaju nešto manje od 70% dionica hotela raspisao je Centar za restrukturiranje i prodaju CERP još u kolovozu 2018. a početna cijena bila je 126,8 milijuna kuna. Politička oporba u više navrata prozivala aktualnu vlast jer nisu sudjelovali u kupnji dionica. Jedinica lokalne samouprave ne može se zadužiti za kupnju dionica. Dakle, to nije moguće. Mi toliki dio novaca nemamo. S druge strane, zašto bi grad to kupio? U trenutku kada kupi, treba uložiti još duplo, ako ne i troduplo, sredstava. Uz tvrtku PND Strategija ponudu su na devetom natječaju predale dvije češke tvrtke, J&T IB Capital Market s ponudom od 145,9 milijuna kuna i Eco Investment koji je ponudio 141,7 milijuna kuna. Iako je u pozivu bilo naznačeno kako će prilikom izbora prednost imati najveća ponuđena cijena, postavlja se pitanje je li to uistinu i najpovoljnija ponuda, jer navedena tvrtka postoji kraće od godinu dana, a nije izvjesno ni što planira učiniti s hotelskim kompleksom. Točnije, bez plana poslovanja novi vlasnik ima razriješene ruke.
Jedan od najvećih projekata grada, onaj obnove triju lađa u Lazaretima, napreduje prema očekivanim rokovima. Kamere Dubrovačke televizije prve su zavirile na gradilište. Već mjesecima u Lazaretima se radi punom parom. U tijeku je rekonstrukcija i adaptacija preostalih triju lađa, a za projekt je zadužen Zavod za obnovu Dubrovnika. Vrijednost cijelog projekta je 33 milijuna kuna, od kojih se putem Europske unije sufinancira 26 milijuna kuna, dok baš radovi rekonstrukcije i adaptacije su oko 20 milijuna kuna, to govorim u iznos sa PDV-om. Projekt Lazareta po mnogo čemu je specifičan, što je dodatno utjecalo na dinamiku radova. Ovdje je specifična situacija s obzirom na lokaciju. Logistički je bilo vrlo teško predvidjeti sve neke poteškoće koje se mogu javiti u izvođenju. Međutim, evo, uz odličnu suradnju svih uključenih, ponajprije tu treba istaknuti konzervatorski odjel u Dubrovniku, a i spremnost kako izvođača, tako projektanata, stručnog nadzora i evo, svim tim zahtjevima udovoljim. Upravo su konzervatori u jednom trenutku zaustavili radove i to zbog arheološkog pronalaska. Naime, u dvorištu između 7. i 8. lođe pronađena je povijesna gustirna. Osim same gustirne, iznad toga je nađen također i povijesni pločnik koji je isto tako detaljno snimljen i obrađen kako od strane arheologa, tako i od arhitektonskih službi. Trenutno su u tijeku radovi na izgradnji krovišta i skalina u zadnjoj lođi. Gradilište ističu izvođači i nadzornici, nije tehnički zahtjevno, no ima drugih zapreka. Projekt je pod nadzorom SAFU-a, s te strane njihova kontrola je dosta opsežna i moramo puno dokumentacije pripremiti za njih da sve to bude u redu. Inače, radovi trenutno napreduju prema rokovima i financijskim odrednicama. Trenutno se radovi izvode prema dinamičkom planu. Očekujemo završetak u ljeto ove godine, znači 2019. Završetak svih radova i svih aktivnosti. Iz zavoda ističu i važnost dobre suradnje svih institucija uključenih u projekt, bez kojih njegova finalizacija ne bi bila moguća. Pročistač za vodu u Komolcu trebao je prije nekoliko mjeseci početi s radom, no rok je prolongiran. Iz gradske uprave najavljuju do kraja ovog mjeseca pročistač će biti u funkciji. Svi procesi za pročistač vezani uz njegovu tehnološku ispravnost su završeni, poručio dubrovački gradonačelnik. Vodovod je zatražio postupak tehničkog prijema koji traje 90 dana. Gdje bi se u roku 90 dana morali završiti i pristupne ceste, gabionski zidovi, sve ono ostalo, što je također važno za kompletan završetak projekta, ali ono što je za građane iznimno važno je činjenica da nakon provedenog tehničkog prijema, koji se nada da će biti u idućih 10 dana, bi onda se voda mogla pustiti u vodoopskrbni sustav grada Dubrovnika i više ne bi trebalo biti problema sa zamućenjem. Pitali smo građane što misle hoće li pročistač započeti s radom do kraja mjeseca. Ne, obzirom na to koliko obećanja nam davaju, a koliko ih malo ispune. Žao mi je, ali nisam optimistična. Mislim da to neće biti još. To su samo priče i možda jednog dana bude. Naravno. Zašto? Zato što radim na tome. Bez obzira na mišljenje građana, gradonačelnik Franković ističe kako svi radovi idu planiranim tijekom. Radovi su kompleksni jer se pazilo o tome da i vizualno sam pročistač se uklopi u cijelo brdo i da ne strši, tako da vjerujem da će se to sve skupa postići. Što se tiče unutarnjeg uređenja, to je sve skupa završeno unutra, uredno funkcionira, sve analize su, kao što sam rekao, završene i evo očekujemo tehničke prije. Dodao je i kako problemi s nesvrstanom cestom koju su svojatali Leon Šprlje i Ivan Kralj nisu utjecali na radove. Pa nije to bilo problematično, to je bilo problematično čisto pojedincima koji su željeli zaustaviti projekt. Gradu Dubrovniku je to bilo nesporno, vlasništvo grada Dubrovnika, nerazvrstana cesta, sukladno zakonu o cestama i tu je sve u redu. Prema rečenom od ožujka, građani Dubrovnika više ne bi trebali imati problema s pitkom vodom. Dubrovačko-neretvansku županiju ponovno potresaju loše vijesti. Kako doznajemo, u policijsku upravu priveden je 76-godišnji muškarac pod sumnjom da je 5 godina seksualno zlostavljao dječaka. Više detalja o ovom slučaju otkrio nam je glasnogovornik Županijskog suda u Dubrovniku.
Posljednji put pedofilija se u dubrovačkoj javnosti spominjala u studenome 2016. kada je pod takvim optužbama priveden prosvjetni djelatnik iz Mokošice. Nešto više od 2 godine nakon, pod takvim je optužbama priveden još jedan počinitelj. Tu mogu reći, obzirom da se radi o osjetljivom predmetu, pogotovo da je žrtva dijete, koje je sada punoljetno, počinitelj priveden jučer u podnevnim satima, star 76 godina iz Metkovića, zbog postojanja osnovne sumnje da je počinio više kaznenih djela spolne zlouporabe djeteta mlađeg od 15 godina i podvođenja djeteta. Muškarca se tereti da je maloljetnika zlostavljao u razdoblju od 5 godina. To se dogodilo dok je žrtva bila dijete i žrtva je sada kada je punoljetna prijavila policiji na zapisnik kaznenu prijavu. Osumnjičen je priveden sucu istrage i određen mu je istražni zatvor u trajanju od mjesec dana. Postupak vodi općinsko državno odvjetništvo u Dubrovniku, javnost isključena naravno. Dokazuju se te inkriminirane radnje na način da se ispitivaju pored žrtve oštećenika i svjedoci, odnosno osobe kojima je njegovi prijatelj koji je malo navodno o tome pričao. Činjenica da je osumnjičen i lišen slobode samo je mala utjeha za osobu koja je više godina trpila zlostavljanje. To je u ovom konkretnom slučaju dosta potresno za žrtvu. Koliko imamo podatke, to je ostavilo dosta traga na njegovom duševnom zdravlju. Zato vidjet ćemo da li je tijeku postupka će se možda nešto više znati zbog interesa istrage i osjetljivosti predmeta, nešto više ne bi mogao reći, osim da je za to djelo zapriječena kazna zatvora u trajanju od 3 do 12 godina. Podsjetimo, sredinom prošle godine zbog jedne osude i još 2 postupka koji su se vodili protiv njega, jedan od vozača taksija koji je radio na području Konavala isključen je iz društva i to zahvaljujući brzoj reakciji kolega koji su onemogućili da se takva osoba nalazi u blizini djece. Dok veći dio Hrvatske govori o baby boomu, u Dubrovniku je situacija porazna. Iako su uvjeti za rađanje djece u gradu visokog standarda povoljni, 2018. se manji broj ljudi odlučio na proširenje obitelji nego godinu ranije. U protekloj godini u Hrvatskoj je rođeno 417 djece više nego 2017. Najveći je poraz zabilježen u Metkoviću gdje je broj rođenih s 97 2017. u protekloj godini iznosio 135. U Dubrovniku je pak situacija dosta lošija. Nastavio se negativan trend od proteklih godina. U 2018. rođeno je 872 djece, a u 2017. je rođeno 920 djece. 52 djece rođeno manje u 2018. O očekivanjima od ove godine prerano govoriti, ističe Krmek, te dodaje kako je dosad razlika u odnosu na godinu ranije u 5 do 6 porođaja. Negativan trend teško je objasniti jer dojam je kako su uvjeti za proširenje obitelji u Dubrovniku povoljni. Samo od gradske uprave obitelji po prvom djetetu dobivaju potporu u iznosu od 1500 kuna. Za drugo dijete iznos je 2500, za treće 4000 kuna, za svako daljnje potpora se povećava za 1500 kuna. Iznimka su Elefiti, povijesna jezgra i okolna mjesta u kojima se za svako novorođeno dijete isplaćuju naknade u iznosu od 10.000 kuna. Obitelji dobivaju poticaj i od države, pa primjerice majke primaju punu porodiljnu naknadu cijelu godinu. Situacija je povoljna i kod upisa u vrtiće. Jesmo li mi pokazatelj da ima više ili manje djece? Meni je o tome teško govoriti, međutim, pritisak je ipak manji. Mi u ovom trenutku imamo negdje 20 djece na listi čekanja. Dakle, to su djeca koja su ovih mjeseci, ovih dana, navršavaju godinu dana i to su djeca koja su na listi čekanja. Dječji vrtići Dubrovnik povećavaju svoje kapacitete kako bi u budućnosti bilo što manje djece na listi čekanja. Pa tamo gdje ima djece, dječji vrtići otvaraju prostor, odnosno grad Dubrovnik otvara prostor i evo, takvo je stanje kakvo je. Niz je čimbenika koji utječu na broj rođenih, a još ima vremena da Dubrovnik ove godine nadmaši sva očekivanja, napravi zaokret i postane dijelom pozitivnog trenda po pitanju broja rođenih. Od 1. travnja dječji vrtići Dubrovnik rade produženo. Što to znači za roditelje, ali i djelatnike vrtića, doznajte u nastavku. Roditelji će za nešto više od mjesec dana imati mogućnost vrtićku skrb za svoje mališe koristiti i u popodnevnim satima, ali i subotom. Novost je to koja se uvodi u sklopu projekta Grad za djecu, kojeg s više od 14 milijuna kuna financira Europska unija.
Navedeni projekt neće samo financirati poslijepodnevni rad i rad subotom. On će financirati zapošljavanje 16 novih odgojiteljica, 15 asistenata, 8 tehničkog osoblja, jednog pedagoga, jednog logopeda, jednog psihologa, ali i razne edukacije, Montessori program, sportsku školicu i brojne druge sadržaje. Glavni cilj ovog projekta, naglasila je Raguž, je uskladiti rad dječjih vrtića sa obiteljskim životom i stvarnim potrebama roditelja. Iz dječjih vrtića Dubrovnik kažu kako su spremni na predstojeće promjene. Anketu koju smo proveli prošle godine, ona je pokazala interes za nekih 193 djece. Mi ćemo sada sljedeći tjedan imati roditeljske sastanke gdje ćemo snimiti pravo stanje potreba roditelja. Ravnateljica je potvrdila kako uskoro slijede nova zaposlenja. Dakle, u ovom trenutku znamo da nam je potrebno stručnog osoblja, tehničkog osoblja. Mi ćemo uskoro raspisati natječaj i to nas svih veseli jer u ovom trenutku znamo da će negdje biti raspisano 41 radno mjesto za nove ljude. Usluga poslijepodnevnog rada uvešće se u vrtićima Ciciban, Gruž, Izviđač, Kono, Palčica, Pile, Radost, Lapetski dvori, Škatulica i Pčelica. Rad subotom provodit će se u vrtićima Ciciban, Izviđač, Palčica i Pčelica, dok će vrtić na Lopudu pružati uslugu i tijekom ljeta. Cijenjeni gledatelji, hvala na pozornosti, pratili ste Dubrovački tjednik. Srdačan pozdrav!